Dobrodošli na kurs elektronske pošte Gmail. Ovaj kurs je namijenjen osobama koje žele da vide šta je to i kako se koristi e-mail. Između ostaloga, u ovome kursu ćemo vidjeti šta je to Gmail, kako otvoriti e-mail adresu, vidjet ćemo kako možemo poslati e-mail, a kako pročitati pristiglu poštu. U poglavlju o kontakt listi naučit ćemo kako organizirati e-mail adrese i kako organizirati foldere. Na kraju ćemo vidjeti kada i kako koristiti komande za brisanje i arhiviranje e-maila. Pred nama je zanimljiv kurs, zato krenimo sa gledanjem.